Ne propustite 40 dane satire Fadila Hadžića od 3. do 19. lipnja 2016. u satiričkom kazalištu Kerempuh prema izboru Željke Udovičić-Pleština. 40 dane satire Fadila Hadžića, jedan od najznačajnijih hrvatskih kazališnih festivala. U jubilarnom 40. izdanju predstavljamo vam 14 naslova najnovih produkcija velikih regionalnih institucija. Zauvijek mladi. Mujo, Suljo i Fata u društvu spektakla 2. Policija. Rodoljupci. Nad grobom glupe Europe. Naše tajne. Kralj i bi. Maratonci trče počasni krug. Demokracija. Na kraju tjedna. Živjet ćemo bolje. Pijani. Born to please. Slučaj Harms.